Konačno smo našli mjesto u kojem su gotovo svi zaposleni. Mjesto gdje njegovi stanovnici ne plaćaju prireze ni komunalni doprinos i sve je uređeno. Mjesto gdje djeca imaju besplatan vrtić, učenici besplatne školske knjige, a studenti stipendije. I to mjesto nije u Švedskoj ili na Islandu, već u Hrvatskoj. Viktor Nenadić posjetio je Kalinovac u Podravini. Kalinovac je bio jako lijepo odrastat. Bilo nas je 16, svi smo se družili, igrali, ljudi su pristupačni, mjesto je mirno, sve se nekako obnavlja i sve teče nekim svojim tokom. Rekla bi da je jedno od najljepših sela, baš zato jer je uređeno. Puno se ulaže u Kalinovac, naročito u nas mlade, puno nam se pomaže. Svaki student dobiva pomoć od općine, mjesečno 400 kuna, što nama jako puno pomaže jer snalazimo se kao podstanari, put, pogotovo ako smo negdje dalje. Kalinovac je, čini se, idealno mjesto za život. Istoimena općina s 3 manja sela broji 1600 stanovnika koji uživaju u brojnim privilegijama nedostižnim ostatku Hrvatske. Obitelj Dautanec ima 7 djece. Od proizvodnje mlijeka danas jedva spajaju kraj s krajem. Ipak o nekim stvarima ne moraju brinuti. Ne plaćaju dječji vrtić, a besplatne su školske knjige i prehrana u školi. Općina Kalinovac daje rodiljne naknade za djecu do 5 godina starosti. Svake godine 5000 kuna. U današnje vrijeme mnogo to znači. Iz proračuna se godišnje troši otprilike 3 milijuna kuna samo na djecu. Obitelj Đipalo ima 4 djece. S tim da svaki mjesec 4 djece treba i odhraniti, i obući, i ne znam šta ne. To zna najbolje svaki roditelj. Svaka kuna dobro dođe, naravno. No nije uvijek bilo tako. Selo je bilo siromašno i živjelo se teško, kaže starosjedioc Antun Lučić. Za njih je to sada, kako smo mi nekad rekli, televizija u boji, dok mi pričamo kako smo mi živjeli. U Kalinovcu ima oko 450 umirovljenika. To su mahom male mirovine, poljoprivredne većine, ali onda općina njima pomaže. Tako dobivaju božićnice, ljudi koji su slabijeg imovnog stanja dobivaju poklone, bone za Uskrs, za Božić, tako da si malo lakšaju budžet. Sve se promijenilo krajem 60-ih kada su otkrivena bogata nalazišta zemnog plina. Plinska renta godišnje podeblja općinsku kasu za 7 milijuna kuna. Sva sredstva, osim za pomoć zajednici, ulažu se u razvoj mjesta. Kraj moderne škole gradi se nova sportska dvorana, naravno bez državne pomoći. Ne plaća se prirez, pa čak ni komunalni doprinos, a ipak selo je čisto i uredno. Iva i Brigita nemaju dvojbi. Kad završe studij, vraćaju se u Kalinovac. Novi vrtić je u planu, tako da iskreno nadam se poslu u tom novom vrtiću. Planiram ako nađem posao i ako nađem sve što mi treba, planiram ostati. Lijepo mi je tu i ne bih mijenjala Kalinovac. Na krajevima sela smještene su 2 gospodarske zone. Tvrtka Rasko proizvodi komunalne strojeve i izvozi u preko 30 zemalja. Jedan od vlasnika, Darko Paviša, slijedi istu ideju o ulaganju u mlade. Svoje radnike zato ne mora tražiti u drugim dijelovima Hrvatske. Imamo 220 zaposlenih, od čega je 54 visoko obrazovana stručnjaka. Međutim, da bismo dobili mlade ljude, mi smo ih morali školovati. Zato smo se odlučili vrlo rano da potražimo mlade ljude na fakultetima koji su sa ovog područja i da im ponudimo stipendiranje. To se pokazalo kao vrlo uspješno i već 10-ak ljudi na takav način radi u našoj firmi. Rosko trenutno stipendira 12 studenata na tehničkim fakultetima diljem Hrvatske. Stipendiramo i učenike u srednjim školama deficitarnih zanimanja koja su za nas vrlo interesantna. Prije svega strojobravari, CNC operateri
kojih na tržištu nema dovoljno i nakon završenog školovanja mogu praktički odmah se i zaposliti kod nas. Oni kod nas idu i na praksu, normalno. U Kalinovcu su stvoreni uvjeti da ljudi ostanu živjeti ovdje. Niska nezaposlenost, ulaganje u djecu privlači mlade obitelji u Podravsku oazu. K nama se doselilo mnoštvo ljudi iz Bosne i Hercegovine i sve smo primili kao da su i naši. Nema nikakve razlike. Ključ uspjeha je, tvrde Kalinovčani, racionalnost, odgovornost i briga o zajednici. Primjer na koji bi se mogli ugledati mnogi lokalni moćnici.